Prvi su u put u povijesti zajedno nastupili baletni ansambli Splitskog i Riječkog Hrvatskog narodnog kazališta. Dogodilo se to na 64. Splitskom ljetu. Predstavu Bernstein Pleše posvetili su jednom od najvećih svjetskih glazbenika, Leonardu Bernsteinu, čija se 100. godišnjica rođenja, rođenje 25. kolovoza 1918. obilježava u cijelome svijetu. Na spomen Bernsteinova imena nižu se veliki američki orkestri kojima je dirigirao, među njima i Njujorška filharmonija. Skladao je opere, džez, balet, mjuzikle, poznatu priču sa zapadne strane. Ukratko, klanja mu se cijeli svijet. Među njima i splitski i riječki balet s dvije koreografije u jednoj predstavi. Mislili smo da je to odlična prilika se pozabaviti tako ikoničnom ličnošću kao što je Bernstein. Igor se pozabavio njegovom kompozicijom, a ja više aspektom njegovog dirigiranja. Splitski su plesači nastupili u njezinoj koreografiji Allegro, nazvanoj prema dijelovima Beethovenovih simfonija koje je prije 50 godina izvodila Njujorška filharmonija na čelu s Bernsteinom. On dirigira samo svojim gestama, dakle svojim licem, svojom mimikom, uopće ne upotrebljava palicu dirigentsku. Slučajno sam naletio na te pisma koji su njegovi prijatelji, njegova žena pisali njemu. U to vrijeme nije bilo mobilnih telefona, nego bilo ljudi su komunicirali sa pismama, tako da je tu je došla cijela inspiracija, zato se i cijela predstava zove Pisma za njega. A ta su pisma svojim tijelima ispisali riječki plesači, vrlo uvjerljivo prenoseći emocije vidljive iz te korespondencije. Plešem u ulozi Leonarda Bernsteina i publici donosim jedno prelijepo putovanje kroz njegov život, emocije i glazbu. Ova splitska plesna priča protkana Beethovenovom i Bernsteinovom glazbom oduševila je publiku. Nevjerojatna predstava. Balet me je apsolutno oduševio. Lijep je prostor, lijepa je muzika, divna, 100 godina Bernsteina. Plesači su sjajni, jako lijepo. I večeras će nas Ustipanu splitski i riječki balet ispričati svoju priču o Bernsteinu. Sudeći prema prvim reakcijama, ponovno je osvojio publiku.